Dragi prijatelji istine i draga braćo i sestre ukućani vjere, dobrodošli svi zajedno na nastavak našeg seminara Kako proučavati knjigu Otkrivenje. Pred nama je 10. dio. U prethodnom 9. dijelu smo govorili o brojevima u otkrivenju, a danas bih evo želio da kažemo nešto o riječima i izrazima koje nalazimo u otkrivenju. Za sam početak bih vas pozvao da zajedno otvorimo tekst u Izrekama 30. poglavlje, znači Izreke 30, reci 5 i 6, gdje stoji: svaka Božja riječ je prečišćena. On je štit onima koji se u njega uzdaju. Ne dodaj ništa njegovim riječima da te ne prekori i pokaže da lažeš. Evo, htio bih vam citirati iz reprinta Sionske stražarske kule, stranica 52. To je dakle jedna od ranijih sionskih kuli koje je pastor Russell pisao, i on kaže ovako: Pavao je, kaže, oštro kritizirao neke neuke osobe koje su ušle u crkvu prepuštajući se svađi riječima, znači svađi oko riječi. A često, kaže pastor, nalazimo nesporazume i podjele uzrokovane isključivo nedostatkom znanja o značenju važnih riječi i izraza. U stvari, danas u kršćanskom svijetu postoje razne sekte, kao što svi znamo, koje su odsječene i odvojene od drugih dijelova tijela jednostavno zbog razlike u mišljenjima o točnom značenju pojedine riječi. I onda pastor tu citira iz Psalma 94. 9. stih. Kaže: zar onaj koji je usadio uho ne čuje, zar onaj koji je sazdao oko ne vidi? Pastor nastavlja dalje: sigurno možemo reći, i onaj koji je stvorio jezik i koji nam je dao svoj zakon obučen u ljudski jezik, zar nije znao koje riječi odabrati? Očito je da je Sveti Duh nadahnuo ne samo široke ideje, nego barem u mnogim slučajevima točnu frazeologiju. Kraj citata. Recimo na početku, braćo i sestre i prijatelji, da u tumačenju teških odlomaka Svetog pisma ne poznajemo siguran način pronalaženja njihovog značenja, osim što da radimo. Osim da obratimo pažnju na točne riječi i izraze koji se koriste i zatim ih usporedimo sa istim izrazima u drugim dijelovima Svetog pisma. I tako, uspoređujući Sveto pismo sa Svetim pismom, otkriti Božje učenje. Isto bih vam želio citirati iz pretiska ili reprinta Sionske stražarske kule, stranica 639, komentar pastora Rasela. On kaže ovako, citiram: oni koji imaju labave poglede na nadahnuće kažu da je misao glavna stvar i da je ovaj izraz ekvivalentan tom izrazu, pod uvjetom da sadrži istu opću ideju. Kaže pastor, mi se ne držimo toga. Mi vjerujemo da je Biblija napisana ne riječima kojima uči ljudska mudrost, nego onima kojima uči Sveti Duh. I da je Duh beskrajno točan u korištenju jezika. Imajući to u vidu, tumač može sa pouzdanjem ići naprijed,
Za njega su riječi svetog pisma klinovi koje su učvrstili vladari zajednice i on može objesiti svoja izlaganja na njih bez straha da će ga ta izlaganja izdati. Jel? Kraj citata. I mi ćemo onda danas u ovom 10. dijelu našeg seminara ispitati i naravno u nastavku ovoga i u idućim isto dijelovima. Znači, ispitat ćemo različite riječi i izraze koji se koriste u knjizi Otkrivenje kako bismo odredili njihovo pravo značenje, odnosno trebali ih shvatiti doslovno ili simbolično. A ako treba simbolično shvatiti, što i jeste većina naših ključnih riječi u otkrivenju, što one onda konkretno impliciraju? Evo, danas ćemo početi sa prvom riječju, riječju nebom. Riječ nebo prema Strongovoj iscrpnoj konkordanciji definirana je na sljedeći način. Citiram. Nebo na hebrejskom Strongov broj 8064, šamaim, znači biti uzvišen nebo kao gore, kaže možda aludira na vidljivi luk u kojem oblaci se pomiču kroz nebeski svod, kao i na više područje gdje kruže nebeska tijela, zvijezde, svemir. Nebo na grčkom je ouranos, prema profesoru Strongu broj 3772, u proširenom smislu kaže nebo kao prebivalište Boga. Evo, braćo i sestre, prijatelji, ja vas molim da imate na umu ove definicije dok nastavljamo. Znači, vidjeli smo tri definicije, ako ste primijetili. Ja ću ih još jednom sažeti, sve tri definicije. Znači, prva je nebeski svod, druga je područje u kojem kruže nebeska tijela, zvijezde, znači svemir, i treća je Božje prebivalište. Inače se kroz Sveto pismo, dakle, spominje nebo ili čak neba u množini. Da, Sveto pismo govori o različitim vrstima nebesa, onima koja su doslovna i onima koja su simbolična. Mi ćemo sada se, znači, koncentrirati najprije na ova tri doslovna neba o kojima se govori u Bibliji, jel? Jer vidjeli smo u onoj prvoj definiciji profesora Stronga, znači broj 3772, ouranos na grčkom, jel? Ima, znači, doslovno značenje, u nastavku ovdje piše zrak, nebo. Ovoga, što je slično hebrejskoj isto ovoga riječi, koja u odnosu na nebeski svod, jel? Ima isto još jedna druga riječ, osim one šamaim koju sam spomenuo, ima i riječ hebrejski rakija, točno prostranstvo, to jest nebeski svod. To je prema profesoru Strongu broj 7549. Ja? Znači, prva spomenuta doslovna nebesa jesu, znači, da kažemo, taj zrak ili nebeski svod. Evo, recimo, neka mjesta u kojima se pojavljuje ta riječ sa tim značenjem. Evo, ako me pratite, otvorimo knjigu Postanka, prvo poglavlje, reci 6-8, znači Postanak 1, reci 6-8, kaže, tada Bog reče, neka bude, zapazite, svod, to je ta riječ, jel? Svod između voda, da razdvaja vode od voda, i Bog načini svod i razdvoji vode pod svodom od voda nad svodom.
I bi tako. I kaže, pazite šta piše. Bog nazva svod, kako, šta piše? Nebo. I bi veče, i bi jutro, dan, drugi. To je to, znači, prvo, doslovno nebo, jel? Znači, ovoga, to je, dakle, zrak, jel? Nebeski svod. Također, isto ovdje u postanku 1, redak 20, kaže, tada Bog reče, neka vode povrve od živih bića i neka ptice polete nebeskim svodom iznad zemlje. Ja? Ova riječ nebeski svod također stoji i u povezanosti sa zvjezdanim nebesima, svemirom, to jest tim, znači, prostranstvom, drugim doslovnim nebesima. Znači, to su druga doslovna nebesa, svemir. Evo tekstovi koje možemo čitati, isto u knjizi Postanka 1, reci 14 do 19. Znači, Postanak 1, reci 14 do 19, kaže, tada Bog reče, neka budu svjetila na nebeskom svodu. Što to se misli na svemir, jel? To više područje, jel? Iznad atmosfere zemlje, jel? Znači svemir. Neka budu svjetlila na nebeskom svodu, da razdvajaju dan od noći i da označavaju doba, dane i godine. I neka svjetlila na nebeskom svodu osvjetljavaju zemlju. I bi tako. Bog načini dva velika svjetlila, veće svjetlilo da vlada danju i manje svjetlilo da vlada noću i zvijezde. Bog ih postavi na nebeski svod ili svemir, jel? Da osvjetljavaju zemlju, da vladaju danju i noću i da razdvajaju svjetlost od tame. I Bog vidje da je to dobro i bi veče i bi jutro dan četvrti. A treća doslovna nebesa koja se spominju u Svetom pismu odnose se na fizička nebesa isto, prebivalište svevišnjeg, Jehove Boga, mjesto njegovog prijestolja ili vrhovne vladavine, prebivalište svih svetih vojski. Otkrivenje 4. i 5. poglavlje, premda su simbolična slika, ipak vidi se implikacija jasna da se radi o fizičkim nebesima gdje je Božje prijestolje. Jel? Ovoga, možemo otvoriti evo neke tekstove koji govore o tim trećim doslovnim nebesima, znači to je to Božje prebivalište. Jel? Matej 5, redak 16 je prvi navod kojeg ćemo čitati. Matej 5, redak 16. Kaže, neka tako vaša svjetlost svijetli pred ljudima, da vide vaša dobra djela i da slave vašeg oca koji je gdje, šta piše? Na nebesima, vidite, jel? Znači doslovna nebesa, ali to je to treće značenje, znači njegovo prebivalište. Jel? Onda isto ovdje u Mateju, malo dalje, u retku 34, kaže, a ja vam kažem, nikad se ne zaklinjite, ni nebom zapazite, jer šta kaže? Ono je Boži prijesto. Dalje ćemo otvoriti Matej 23. Redak 9, znači Matej 23, redak 9 i čitamo. Kaže, i nikoga na zemlji ne zovite ocem, jer imate samo jednog oca, kaže, onog na nebu. Jel? Znači, to je njegovo prebivalište. Također u psalmu 115, psalam 115, u 16. stihu čitamo, kaže, Jehovina su nebesa nad nebesima, a zemlju je dao ljudskom rodu. Također imamo zanimljiv tekst u Ivanu 14, reci 2 i 3. Vas molim da otvorimo i to. Znači, Ivan 14, reci 2 i 3. Gdje Isus kaže ovako, on kaže, u kući moga oca, znači njegovom boravištu ili domu,
Ima mnogo stanova ili razina postojanja. Da nije tako, kaže Isus, zar bih vam rekao, idem da vam pripremim mjesto? A kada odem i pripremim vam mjesto, doći ću opet i uzeti vas k sebi da i vi budete tamo gdje sam ja. Također u dijelima 3, znači dijela 3, reci 20 i 21, dijela 3, reci 20, 21, kaže da od Gospoda dođu vremena okrepe i da vam pošalje unaprijed određenog Krista, Isusa. Kaže, on treba da ostane gdje? Na nebu, to je znači Božje prebivalište. Kaže, sve do vremena uspostavljanja svega onoga o čemu je Bog davno govorio kroz usta svojih svetih proroka. Jel? Znači, ovoga tu se isto spominje, dakle, to nebo Božjeg prebivališta. Dakle, to su ta tri doslovna neba. Znači, zrak koji gudišemo, atmosfera, nazvana nebeski svod. Također vidjeli smo, nebeski svod se koristi i u povezanosti sa svemirom, to su druga doslovna nebesa, i treća doslovna nebesa su, znači, vidite i sami, Božje prebivalište. Tu ćemo, evo, stati, nastavit ćemo dalje, kažem, sa razmatranjem riječi i izraza. Izraza je, to je jako važno za razumjeti, da bismo onda mogli pravilno tumačiti knjigu Otkrivenja. Zato vas molim, zaista, evo, iz iskrene želje da vam pomognemo da, dakle, izvučite što veću korist iz, dakle, vašeg osobnog proučavanja Otkrivenja. Evo, ja vas zaista pozivam, pratite redom sve dijelove ovoga seminara, pišite si zabilješke. Također vas pozivam da preporučite ove videe drugima, tako da kliknete na sviđa mi se sa, dakle, kad, dakle, pogledate ovu snimku, jer na taj način se povećava onda, jel, ovoga, broj, to jest povećava se mogućnost da, dakle, video bude preporučivan i drugima onda, jel. I također slobodno ga dijelite po društvenim mrežama, vide ove, znači, ili možete poslati preko WhatsAppa ili što već imate, Vibera, snimke, slobodno možete koristiti, imate dozvolu, dakle, neograničenog korištenja svih ovih materijala za vas, vaše prijatelje i tako dalje. Evo, neka, doprinesimo svi da ovoga se ova predivna spoznaja proširi naširoko i nadaleko, da što veći broj ljudi stvarno izvuče maksimalnu korist iz ovoga. Evo, hvala vam svima na pažnji i neka naš dobri Bog, gospodin Bog svemogući, neka doda svoj blagoslov na misli koje smo i danas razmatrali.